VBZ vam predstavlja knjigu domaćeg autora koja je osvojila sve top ljestvice, Škola života. Radi se o alatima uma i srca, dakle točnim konkretnim alatima koje mi možemo koristiti da pročistimo svoje srce i na neki način usmjerimo svoj um kako bismo stvorili život za kojim žudimo. Kreirajte život kakav želite. Meni je knjiga užasno bitna. Užasno bitna iz više razloga, zato što me nekako podsjeća na ono što zaboravim, zato što mi daje potvrdu nekog procesa koji mi se stalno dešava i zato što mi daje neku praksu kako to sve održati. Život nije generalna proba. Ja mislim da je ovo knjiga koja ljudima objašnjava šta je ljubav prema sebi. Znači da to nije nikakva sebičnost, da je to nešto prekrasno. Ja mislim da je čovjek izgubljen dogodnek ne skonta tu ljubav prema sebi i ona mu ne postane spontana. Živjeti sretno je nemoguće. Razmislite ponovno. Nadam se da ste upravo radi toga tu, zato što svoj život ne želite shvaćati kao generalnu probu i želite saznati alate koji će vam pomoći da stvarno živite onako kako želite. Školu života potražite u svim VBZ knjižarama, ostalim knjižarama i na www.vbz.hr.